Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. U Australiji prema posljednjem popisu stanovništva živi oko 130 tisuća Hrvata i njihovih potomaka. Australija se ubraja u tradicionalnu useljeničku zemlju koju hrvatski doseljenici nastanjuju već u drugoj polovini 19. stoljeća. Prvi doseljenici iz Hrvatske većinom su bili iz Dalmacije. Australija je Republiku Hrvatsku priznala 16. siječnja 1992. čime je postala prva prekomorska zemlja koja je to učinila, a diplomatski odnosi među dvama zemljama uspostavljeni su 13. veljače 1992. Dobre odnose nastavit će njegovati i nova australska veleposlanica Elizabeth Petrović, koja je doputovala u nastupni posjet Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. U zgradi županije ambasadoricu je primio Splitsko-dalmatinski dožupan koji je njenoj ekscelenciji predstavio komparativne prednosti najveće hrvatske županije. Ekscelenciji smo iznijeli ona područja na kojima bi potencijalno mogli pojačati suradnju. To je primarno turizam i turistička industrija, obzirom da je naša županija neka, rekao bi, primarno turistička županija. Ono što je boljka je razmjena Hrvatske sa Australijom, to su vrlo malene brojke i uvozno i izvozno. Nadam se da će ovaj posjet doprinijeti tome da se potencijalni investitori jave na adresu županije pa da pokušamo nešto zajednički napraviti. Nakon posjeta gradu i županiji, ambasadorica je zadovoljna razgovorima. Moj ukupni dojam Hrvatske je da je to predivna zemlja. Veselim se što će bolje upoznati. Postala sam veleposlanica tek prije nekoliko tjedana i imam još puno toga za vidjeti. Sretna sam što sam protekla dva dana provela u Splitsko-dalmatinskoj županiji i voljela bih vidjeti otoke, ali i ostatak obale. Dobri odnosi dvaju zemalja, obostrani su interes. Moj mandat je 3 godine, tako da ću imati vremena bolje upoznati Hrvatsku. Drago mi je što sam vrijeme provela ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Imam još vremena upoznati se s vašim lokalnim izazovima. Kao što je dožupan rekao, imamo mnogo Australaca koji posjećuju ovo područje, imamo puno Hrvata koji žive u Australiji, tako da imamo mnogo interesa za buduću suradnju. Zahvali smo što pazite na Australce koji posjećuju vašu zemlju. Dožupan se zahvalio Australiji na njenoj povijesnoj ulozi, ali i onoj aktualnoj. Koristim priliku zahvaliti se ekscelenciji za dolazak gotovo 50 tisuća australijskih državljana, a i zahvaliti se na gostoprimstvu koju je Australija pružila Hrvatima. Ne zaboravimo da imamo oko 150 tisuća ljudi u Australiji koji su porijeklo iz Hrvatske i to je jedna topla ljudska priča. Odličnim odnosima dviju zemalja nedostaje dakle samo gospodarski element kojem udaljenost jest prepreka, ali ipak u 21. stoljeću ne bi trebala biti nepremostiva. Prijateljski susret predstavnika zemalja povezanih poviješću počeo je u Splitskoj Banovini. Gradonačelnik je otkrio kako u Australiji ima rođake, a i ambasadorici ovo nije bio prvi posjet Splitu. Pravo zadovoljstvo je, došla je nova njena ekscelencija, gospođa Petrović, nova veleposlanica Australije u Splitu, odnosno u Hrvatsku, i njen prvi posjet Splitu. Zaista pravo zadovoljstvo je to što imamo izvanredne odnose sa Australijom i sa veleposlanstvom Australije već cijeli niz godina. Njena prethodnica, gospođa Cox, je naravno bila naša draga prijateljica i ja se nadam da ćemo i sa sadašnjom veleposlanicom isti način ostvariti, tako najbolje. Dakle, odlična relacija. Ako je išta moguće reći da je dobro, onda je to. Firstly, thank you very much to the city of Split for welcoming me and my colleagues here today. Na početku želim zahvaliti gradu Splitu koji je srdačno dočekao moje kolege i mene. Jako mi je drago što sam ovdje u svom prvom službenom posjetu, iako sam posjetila ovaj grad i prije 10 godina i nikada nisam mogla zamisliti kako ću se ponovno vratiti kao veleposlanica. Imam odličan odnos s gradom Splitom. Ja i moji prethodnici smo uvijek izvrsno surađivali s vašim lokalnim vlastima i hitnim službama koje su pomogle Australcima da im boravak ovdje bude ugodan. Zbog velike udaljenosti između dviju zemalja, gospodarska suradnja je na niskim granama, a robna razmjena u oba smjera je zanemariva. Usprkos našim nastojanjima i pokušajima više puta, ali ta udaljenost i konkurencija europskih zemalja koje su ipak bliže, je praktički nije nam omogućila da uspostavimo neku bližu ili jaču ekonomsku suradnju, ali zato smo se potrudili malo na kulturnom nivou
pa ćemo se nadam se tako i nastaviti. Mr. Mayor is right that the distance is sometimes a challenge, but it's not one that's insurmountable. Gospodin gradonačelnik je u pravu. Udaljenost je ponekad zaista izazov, ali ne i nepremostiv izazov. Svaki pojedinac i najmanja investicija mogu biti kamen temelja za uspješnu gospodarsku suradnju u budućnosti. Tu je i turizam. Sve veći broj Australaca dolazi u vašu zemlju i oni mogu biti temeljem za bolju buduću suradnju. Nadam se da će i dalje dolaziti u vašu divnu zemlju, a to i očekujemo. Provides excellent opportunities for tourists who come to see the natural beauty of Croatia, and we hope they'll continue to come as we expect they will. Ono što ohrabruje jest turizam. Broj australskih turista koji dolaze na našu obalu sve je veći iz godine u godinu. To je ono što nam je možda najvažnije. Kao što sam rekao, gospođo veleposlanici, prošle godine 28.000 putnika iz Australije, što je 34% povećanje, odnosno na 2015. A 2015. je bilo 20% povećanja. Nadam se da će ove godine biti isto veliko povećanje. We have great cooperation as a result of the people-to-people links between Split and Australia. Imamo izvrsnu suradnju zbog ljudske povezanosti Splita i Australije. Postoje veliki broj Splićana koji su emigrirali u Australiju, ali ima i onih koji su se vratili pa sada vode male i srednje tvrtke s puno uspjeha. Voljela bi da se to i nastavi. Primjer dobrog grada je konferencija G2 koja će se održati ovdje i koja pruža dobre temelje za bolju ekonomsku suradnju, te bih voljela da se tim putem nastavi. Future, we'd like to see that continue. Australci vole putovati, što je našim turističkim djelatnicima važno, vole ostati duže od prosječna 3 dana, a i kupovna moć im je veća od one turista nama bližih zemalja. Još jedan način po kojima ih prepoznajemo jest naravno i kupanje u travnju, kada je većini domaćih, ali i turista, more previše hladno. Zadarski župan Stipe Zrilić zadovoljan je radom ustanova čiji osniva Zadarska županija. Naime, sve su one tijekom 2016. godine prema izvješćima koje su dostavile županiji dobro poslovale. Na 57. kolegiju Zadarskog župana, ravnatelji javnih ustanova kojima je osnivač Zadarska županija podnijeli su svoje radne izvještaje o svom poslovanju kroz 2016. godinu. Prema nacrtima tih izvješća, sve te ustanove tijekom protekle godine poslovale su dobro, te su uspjele ostvariti sve svoje zacrtane ciljeve. Još od samog početka rada, kao što je rekao pročelnik, javna ustanova 2003. godine ima 3 zaposlena djelatnika, uskoro će, evo nadamo se, i četvrti, a i to je malo s obzirom na opseg poslova. U 2016. godini javna ustanova je ostvarila sve svoje zacrtane ciljeve. Na području prostornog planiranja valja istaknuti izradu prostornih planova jedinica lokalne samouprave, te suradnju s općinama i gradovima i stručnim izrađivačima prostornih planova u postupku izrade istih. Kao stručni izrađivač, Zavod je izradio nekoliko prostornih planova jedinica lokalne samouprave. Na prvom mjestu to je prostorni plan uređenja općine Vrsi, izmjene i dopune prostornog plana uređenja općine Novigrad, konačni prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana uređenja općine Poličnik, a također je radio i na izradi nacrta prijedloga prostornih planova općina Bibinje i Gračac. U proračunu Zadarske županije za 2016. godinu za javnu ustanovu Agenciju za ruralni razvoj Zadarske županije osigurana su sredstva u iznosu od 1.837.532,03 kune. Agencija je kao rezultat svog poslovanja ostvarila ukupan višak prihoda u iznosu od 58.187,65 kuna, koji se odnosi na namjenska sredstva iz provedbe projekta Save H2O u iznosu od 43.985,14 kuna. Namjenska sredstva državnog proračuna u iznosu od 11.983,08 kuna namijenjena financiranju rashoda osobama izvan radnog odnosa, te vlastita sredstva u iznosu od 2.219,34 kuna za pokriće rashoda poslovanja u 2017. godini. Najznačajniji program koji polako, ajmo reći, širi svoja krila u svim segmentu natječaja, to je program ruralnog razvoja. Evo, mogu reći da smo u prošloj godini savjetovali, tehnički pomagali 39 projekata dionika iz ruralnog prostora koji su kroz projekte koji su odobreni i odobrena su im sredstva u visini od 13,5 miliona kuna. Europski fond za ribarstvo i pomorstvo, tu smo pomagali 3 projekta i učinak je dobijenih cirka 950 tisuća kuna. Ruralni turizam smo, znači, djelovali kroz natječaj Ministarstva turizma, gdje smo dionicima pomagali
na projektima za dobijanje sredstava za bazene i tu su odobrene 5 projekata u visini 200.000 kuna. Župan Stipe Zrilić pohvalio je rad svih ustanova, njihov aktivan i kreativan pristup, te naglasio da županija nastoji imati dobre odnose sa ustanovama, kako u smislu financijskog praćenja aktivnosti, tako i sudjelovanja u planiranju i upravljanju čitavim sustavom. Novogradsko groblje na Crnom, POS-ovi stanovi, izgradnja novog raskrižja, samo su neke od tema o kojima se raspravljalo na kolegiju zadarskog gradonačelnika Božidara Kalmete. Među ostalim, gradonačelnik Kalmeta osvrnuo se i na navode SDP-a o iseljavanju mladih ljudi iz Zadra. Gradonačelnik Zadra Božidar Kalmeta na početku kolegija s gradskim pročelnicima osvrnuo se na nedavne navode zadarskog SDP-a o iseljavanju mladih Zadrana. Naime, zadarska oporba sve češće ističe kako je u posljednje vrijeme veliki broj mladih napustilo zadarsku regiju. Prema podacima MUP-a, odnosno Policijske uprave Zadarske, o prebivalištu u Zadru je 31.12.2014. bilo 83.668 stanovnika. Pa je 31.12.2015. bilo 83.603 stanovnika. Pa je 31.12.2016. ovo 15. bilo. Sad 31.12.2016. 82.769 stanovnika i 14.3.2017. 82.632 stanovnika. Što znači da od početka 2015. pa do danas je u Zadru manje 1036 prijavljenih osoba. Razlog je tu vrlo jednostavan. Razlog je taj što je došlo 2014. godine do novog zakona o prebivalištu, po kojem svi oni koji su imali prijavljeno prebivalište, na primjer u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, ili u Hrvatskoj i Srbiji, su se morali odjaviti od jednog od ta dva prebivališta, tako da se zbog toga se taj broj smanjio. Kolegije nastavljeni izvješćem Državnog ureda za reviziju, koje je utvrdilo kako financijski izvještaj grada Zadra u svim značajnim odrednicama objektivno iskazuju rezultate poslovanja te stanje imovine i obveza. Naš proračun je bezuvjetan, s tim da su u samom proračunu neki planovi o poboljšanju istaknuti na kojima mi intenzivno radimo, već smo u velikoj mjeri i otklonili, odnosno poboljšali traženo. Među ostalim radi se o potraživanjima grada Zadra za koje je tražena dodatna evidencija prema starosti potraživanja, što je već napravljeno. Subvencije, tekuće donacije, traže se postupci, uvjeti, kriteriji, namjena, način kontrole i korištenja tih sredstava, što je Upravni odjel za gospodarstvo već napravio ugovore i same pravilnike. Isto tako, jedna od bitnijih stvari nadoknađivanje sredstava ostvarenih prodajem stanova. U ovoj godini smo, kao što znate, napravili 73 socijalne stana, nastavljamo i dalje i išli smo sa inicijativom prema Ministarstvu graditeljstva za širenje namjene utroška tih sredstava. Gradonačelnik grada Zadra donio je ovom prilikom odluku o imenovanju stručnog povjerenstva za javnu nabavu izgradnje raskrižja ulica Benka Benkovića, put Pokanjca i put Nina. Procijenjena vrijednost nabave je 5.750.000 kuna bez PDV-a. Također ovom prilikom istaknuto je kako je grad Zadar, sukladno prostorno-planskoj dokumentaciji, ishodio lokacijsku dozvolu za građenje novog gradskog groblja grada Zadra u Crnom. S ovim su se stekli uvjeti za daljnju realizaciju projekta, a to je najprije izrada glavnog i izvedbenog projekta i ishođenje građevinske dozvole. U tijeku su i posljednje pripreme za svečanu dodjelu glazbene nagrade Porin u splitskoj Spaladium Areni. Dodjela nagrada se po prvi puta u Splitu održala prije 3 godine, a svečano se nakon sportskog centra Gripe vraća u najveću splitsku dvoranu. Na raskošnoj pozornici na kojoj će biti dodijeljene nagrade najboljima nastupit će i neka od najvećih imena hrvatske glazbene scene. Sve ovo godišnjem Porinu zna Gabriela Radanović. Treću godinu za redom Split je domaćin jednog od najvećih događaja hrvatske glazbene scene. 24. ali treći u Splitu i to mi je baš posebno mi je drago, jer prije 3 godine kad smo se dogovarali za prvi Porin, bilo je malo kao je li moguće da ćemo mi uspjeti se dogovoriti da Porin bude, koji je velika glazbena manifestacija s kojom počinjemo turističku sezonu. Zaista u Splitu se, ono što bi rekli, na svakom kantunu pjeva i zato je bitno da i ovaj
sporin doprinese jačanju i širenju te glazbene kulture. Mi u Županiji smo evo, stalno uz ovaj naš sporin, tako da će biti i ove godine i još tako u jednoj značajnijoj mjeri i očekujem da će se Split i naša evo, Dalmacija na najbolji mogući način prezentirati kroz ovu manifestaciju. Grad Split je grad glazbe, ne samo da su brojni glazbenici, skladatelji ponikli iz našeg grada, nego svi mi uživamo u onome što nam glazba donosi, pa u sport i kulturu, to su jedni od naših glavnih turističkih proizvoda. Kao što ste lijepo rekli, kao što je gospodin gradonačelnik potvrdio, iz mjeseca u mjesec imamo dvoznamenkasti porast u dolascima. Prošli mjesec smo imali 18%, 13% u veljači, znači siječan 18%, 13% u veljači i očekujemo i da će i treći mjesec, zahvaljujući upravo ovakvim glazbenim događanjima, privući mnoge, posebno naše domaće goste, jer naime naši domaći gosti dolaze na ovakva događanja. Glazbena nagrada Porin doživjet će svoje 24. izdanje. U Spaladium Areni priprema se kružna pozornica veličine 500 četvornih metara, koja se sastoji od centralnog stage-a, takozvanog pop stage-a, gdje će nastupati solisti. Zatim od rock bine od 100 četvornih metara, te lijeve bine na kojoj će biti orkestar. Zbog veličanstvene scenografije Porin je zamišljen kao zabavno događanje gdje će se zajednički dobro provesti i publika i glazbenici. Danas napravite visoki produkcijski nivo iz pozicije jedne zemlje Hrvatske nije lako, budući da ljudi danas imaju informaciju, gledaju internet, prate situaciju u svijetu i sad mi radimo glazbenu nagradu Hrvata kojih je 4,5 miliona i natječemo se s nekim iz svijeta, iz Amerike gdje se silni novci stavljaju u budžete za realizaciju programa. Taj program jeste sastavljen po onom osnovnom načelu kojim se Porin vodi, dakle negdje na prvim, u prvim tamo redovima statuta i pravilnika Porina stoji da se ne rukovodimo komercijalnim dosegom materijala nego isključivo umjetničkim standardima i umjetničkim vrijednostima, zato i glasa struka. Ove godine zabilježen je i veći broj prijava, pogotovo za kategoriju pjesma godine, što samo potvrđuje činjenicu da je Porin i dalje središnji događaj naše glazbene scene. Mi smo posljednje dvije godine uveli mnogo noviteta u Porin, tako da je sada je Porin glazbena nagrada. On je otvoren svima. Znači više nije diskografska, on je glazbena nagrada, mogu prijavljivati izvođači, autori, bendovi, samostalni, bilo ko je samostalan, znači ne mora biti vezan uz nakladnika, pa je tako ove godine bio 1724 prijave su bile. Na završnoj večeri nastupat će neka od najvećih imena hrvatske glazbene scene. Oliver Gibboni, Nina Badrić, Jelena Rozga, Led 3, Jacques Holdek i mnogi drugi. Porin je otvoren i za publiku, zato svi oni koji vole hrvatsku glazbu, svoje omiljene glazbenike mogu doći pogledati u splitskoj Spaladium Areni. Nakon 9 godina priprema konačno izašao album Naša bila štorija sa 16 pjesama koje autorski potpisuje Neno Ninčević i Goran Karan, a u kojem pjevaju sve splitske zvijezde. Svoju premijeru Naša bila štorija imat će u Splitu 21. travnja na Severinin rođendan, a potom će biti predstavljena u Zagrebu 11. svibnja na rođendan njezinog autora Nene Ninčevića. Promocija albuma sa 16 pjesama iz mjuzikla najava je njegove koncertne premijere. Nakon punih 9 godina, konačno je sve spremno za ljubavnu priču koja se događa u Splitu 70. godina prošlog stoljeća, autora Gorana Karana i Nene Ninčevića. Naša bila štorija 21. travnja zaživjet će na pozornici na splitskim Gripama. Malo je teško to sve skupa organizirati, bilo je s druge strane, nismo na ničim jaslama bili, sve smo radili sami i financirali sami i morali smo izmisliti neke nove situacije, zvukove, nije bilo presedana zapravo za ovakav zvuk koji smo tražili tu. Trajalo je koliko je trajalo, ali to te na kraju neće niko pitati koliko je trajalo i kako je ispalo. Ispalo je tako da ja ne znam bolje. Tek danas, prvi put kad sam slušao pisme uživo, znači jedno je studijski rad, to radim svaki dan, sniman x izvođača od jutra do večeri, ali sad kad su oni tu zapivali uživo ovdje nama, kad sam čuo te glasove prirodno uz ovaj klavir, uz ne znam dva instrumenta, tek sad vidim što smo napravili, dobro je to. Uz Karana, odnosno Duju, glavni muški lik, glavna ženska uloga Ane, dodijeljena je regionalnoj pop zvijezdi Severini. Velika čast, veliko zadovoljstvo, velika sreća i
i vjera da će sve biti dobro na taj 21.4. Mislim da su mi to namjerno napravili da bi ih poslije vodila negdje na večeru, što će mi biti prilično zadovoljstvo, jer ih nisam imala priliku počastiti u ovakvom broju još nikada. Severina je zbog uloge u mjuziklu već dva puta proplakala. I rijetko mi se kad događa da se emocija može ponoviti ista. Mislim se nisam amater, sada plaćem na neke tuđe pisme bez veze o Splitu i da padam na te lokalne dogodovštine i riči. Međutim, prije tri dana sam opet pala ko zadnji amater i proplakala. U Severinu i Karana na pozornici će se još izmjenjivati popularni splitski glazbenici i glumci Danijela Martinović, Giuliano, Teddy Spalato, Stefan Kokoškov, Arijana Čulina i Snježana Šiškov-Sinovčić. Ja sam neki lakmus, odnosno ja nekako najiskusnije u cijeloj priči rezoniram, takve su i pjesme. I u sjećanju zapravo na neki moj život koji je prošao i neke stvari koje sam pogriješio i koje nisam, kako je trebalo uraditi, napravio, ja zapravo to prenosim i na tu ljubav između dvoje mladih ljudi. Jedna jako zahvalna uloga, ja sam imao sreću da se je dobija i po meni imam i najbolji song u cijelom mjuziklu. Odlično, odlično, baš za mene. Goran Karan priznaje kako nije bio svjestan kada je krenuo ovaj projekt svega onoga što će se na putu od ideje do realizacije dogoditi. Ne, imaš u životu, imaš jednu veliki blagoslov, pogotovo mladim ljudima to ostaje saznat, evo recimo vi kolegice. Neki put je bolje ne znat sve što te čeka, jer možda bi se pripao, možda bi te um privarija pa bi rekao ajme neću, ko će to ovako, onako. Tako da smo se nosili s time što je na dnevnoj osnovi. A tu je bilo svega što život nosi, bilo je čekaj stani, moja karijera, tuđa karijera, ovo ono, slomila nogu, pokojni Vinko Coce, treba pivati ulogu direktora Vinka, pa se razbolija pa smo čekali, nažalost je pošao na drugu stranu. Iako će svoj rođendan provesti radno, Severina Kojić za taj dan skromno si je poželjela samo jedno. Samo zdravlje i svim svojima, zdravlje i ljubav, ja? Ono što, o čemu mi govori predstava. Imate ljubav za sve ljude, razumijevanje. Nakon splitske uslijedit će i zagrebačka promocija naše Bile štorije. U jesen slijedi postavljanje mjuzikla na kazališne daske. S naredne dvije domaće utakmice bez nazočnosti gledatelja na stadionu te novčanom kaznom u iznosu od 80.000 kuna kaznio je Hajduk disciplinski sudac prve Hrvatske nogometne lige Saša Pavličić-Bekić zbog nereda tijekom utakmice 24. kola protiv Rijeke u subotu. Podsjetimo, Torcida je na sjevernoj poljudskoj tribini zapalila veliki broj pirotehničkih naprava, skandirala poklike pune mržnje, diskriminacije, rasizma i šovinizma, unijela transparente sa ksenofobnim i uvredljivim sadržajem. Utakmica je dva puta bila prekidana. U 55. minuti na 3,5 minute zbog ubacivanja baklju u teren za igru, a u 90. minuti zbog ulaska u teren za igru maskiranog huligana s metalnom šipkom u ruci pokušaju da napadne suca utakmice. Po završetku utakmice u svečanoj loži gledatelji su bocom vode gađali predsjednika HNK Rijeka. Hajduk će tako na praznom Poljudu ugostiti Slaven Belupo i Cibali u susretima 27. i 28. kola koje će se igrati 8. odnosno 14. travnja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti i Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.